Hvala lijepo. Dakle, te dvije situacije koje su također bile predmet rasprave, Komisija nogometnih sudaca je isto analizirala i odluka je nedvojbena da se radi o ispravno postignutom pogotku, jer u trenutku upućivanja lopte igrač se nalazi na svojoj polovici, na svom dijelu terena za igru i ne radi se o kažnjivom zaleđu. Pozicija pomoćnika koji je apsolutno u crti je također nešto o čemu trebamo ovdje jasno naglasiti i kredibilitet njegove odluke. Dakle, to je ispravna odluka, a kada je u pitanju odluka o žutom kartonu za igrača Hajduka zbog udaranja nenamjernog, ovdje ću reći nenamjernog, ali brutalnog udaranja i napadača Istre, odluka je pogrešna, sudac na terenu za igru je trebao donesti odluku o isključenju, kao što je očekivano i pa vama vjerojatno i pitanje zašto VAR soba nije se uključila i jasno pozvala sudca da pogleda ponovno i donese odluku. Ispravna odluka je ovdje isključenje. Ovdje sudac u terenu za igru se nalazi u jednoj malo nezahvalnoj poziciji, jer se faktički nalazi iza igrača. Dakle, on taj možda udarac nije mogao u cijelosti vidjeti, pa nije mogao da tako kažem odluku donese na pamet. Ali vidjelo se i rekao bih razvidno i očekuje se od sudaca da na ovakve starteve reagiraju promptno pokazivanjem crvenog kartona. U ovom slučaju smo očekivali intervenciju VAR-a i točna odluka je isključenje braniča Hajduka. Dobro, zašto VAR se onda nije prijao VAR? Zato što je pogriješio, grubo. I morate znati jednu stvar. Mi ovdje nećemo skrivati. Mi ovdje nećemo govoriti da smo mi najbolji na svijetu. Mi ovdje nećemo pričati da mi nikad ne griješimo. U svaku situaciju i svaku poru koju je uključen čovjek, uvijek postoji pogreška, mogućnost pogreške. VAR soba i VAR sudac, oni su procijenili sa aspekta analize zašto je sudac u VAR sobi pogriješio, jer je mislio da je možda svojim položajem tijela napadač Istre se sagnuo ili ne znam što, ali definitivno, svi vi, kao i ja, očekujem da u ovim situacijama se donese odluka o isključenju, ukoliko to ne napravi sudac na terenu za igru, da VAR soba donese tu odluku.